Koliko ti imaš? Pa dobro, ja imam, neću se hvalim. Da ja mjerim, daj da ja mjerim. Staviš, evo ga, može ovako. Ajde. Koliko imaš? Sad imam i ja 80. Pa ja. Usprkos što ga je Senad Hadžifejzović epski obrukao takozvanim mjeračem životne energije, takozvani arheolog Semir Osmanagić ne prestaje obmanjivati naivne i bolesne takozvanim ljekovitim energijama takozvanih bosanskih piramida. Međutim, u tom nedavnom videu pažnju nam je privukao plakat na zidu, oglas doktorice Samke Bečić. Budući da obavlja praksu liječenja i u ovom kvazi-arheološkom lunaparku, obmanjivalištu naivnih i bolesnih, zanimalo nas je tko je ona. No prije toga kliknite subscribe, zvonce i like da probudimo šugavi algoritam. Hvala lipa. Na plakatu stoji da je doktorica Samka Bečić bioenergičar, svjetski fenomen koji između ostaloga radi analizu krvi i magnetnu rezonancu golim rukama. Sinati miloga. Znači li to da je došao kraj razvoju i plaćanju ove skupe medicinske dijagnostike? Možda, ali samo za neograničeno naivne. Čak ni Semir ne koristi njezine usluge niti tunele, već odlazi u privatnu kliniku, no tu temu smo obradili u prethodnim videozapisima. Ako već niste, obavezno ih pogledajte. Nadalje, doktorica Samka Bečić kaže kako se ona bavi zdravim liječenjem. To implicira da su liječnici i lijekovi, usprkos što trajno izliječe mnogobrojne bolesti, primjerna zdravog liječenja. A ona koja ništa ne izliječi već eventualno učini da se čovjek privremeno osjeća bolje i za to uzme nemali novac, je primjer zdravog liječenja. Dobila sam i taj međunarodni certifikat, tako da mogu da obavljam svoj posao bioenergičara, znači što je potvrđeno da mogu da radim kao bioenergičar. I naravno moje je to ispitana ta moć i to da mogu to znači da radim. Međunarodni certifikat kojeg spominje dobila je od najobičnijeg udruženja građana koji okuplja slične nepouzdane terapeute, jer u čovjeku naprosto ne postoje organi koji bi mogli upravljati energijama, raditi analizu krvi ili magnetnu rezonancu. Štoviše, James Randi fondacija poznata po raskrinkavanju prevaranata 20 godina je nudila nagradu od $1 milijun onome tko u kontroliranim uvjetima osjeti energetsko polje. Nitko ju nije osvojio. Ni Semir koji raspolaže sa 100% životne energije, ni Samka koja radi magnetnu rezonancu golim rukama. Znači sve, analizu cijelog tijela i krv i sve. Da je u pitanju još jedno čerupanje neobrazovanih, naivnih i bolesnih u Bosanskoj dolini Brdomida, pod šeširom Semira Osmanagića, možda najbolje pokazuje isječak u kojem je voditelj pita ima li još netko u porodici sa sličnim sposobnostima, na što ona najprije kaže ne, a onda se sjeti da ima sina koji bi mogao nastaviti ovaj biznis. U porodici je li bio neko još sa sličnim ili bilo kakvim? Ne. Dar, nije? Ne. Još nije. Ne. Još nema. Jedino moj najmlađi sin, možda on nešto će biti onako, ali eto, vidjet ćemo. O tom potom, to treba sve da se ispita, kao naravno postoje znači institucije za to sve što se, to treba da se ispita, pa ćemo onda da vidimo. Ima sve moje simptome, pa vidjet ćemo. Ono da se nastavi.